moja draga Hanka Paldum, evo, ćemo se čuti, draga. Hoćemo, hoćemo. Iz Sarajeva ovdje, a Bišćani i Bišćanke jedva ste čekali da čuju. Na scenu si izašla onako kao prava dama, kao i uvijek, i otpjevala novu pjesmu, koju su onako svi prihvatili, ja moram reći, barem naši slušatelji na radiju. Pa, pjesma koja govori o ljubavi prema djetetu, mislim da je i ljubavi majci, ljubav djeteta prema majci, je nekako uvijek tema koja budi posebne osjećaje. Tako da, evo i ovog puta sa ovom pjesmom, nekako smo uspjeli se autor ove pjesme, naravno, orkestra smo se okolje zapravila, ja, dotaknuti srca, ne samo majke, nego roditelja općenito. Tako, jesu li osjetila da je došlo to vrijeme, da tu pjesmu, recimo, posvetiš i svojoj kćerci, a i tvoja kćerka, naravno, svojim, pa svojoj djeci? Pa tako sam nekako osmislila spot, koje sam uradila. Gdje se pojavljuje Minela, naravno. Koji je izašao je na YouTube, od prije možda, pa ima, ne znam da ima, nema ni mjesec. Pa to negdje, da. Tako da sam željela baš da tu pjesmu koju sam posvetila kćerci, da je dovedem u spot, da zapravo njoj pjevam. A onda sam je uvjerila da govorimo i njenog oca, dakle muža od moje čerke, da širim, dakle moju unuku da vedemo u spot. I to je nekako, da se osvaja generacijski, ja pjevam svojoj čerci, a sutra će moja Mirela pjevati svoje širi. Tako je, Anko, ja te jedva čekam ugostiti na radiju, pa ćemo mi to onako na tenane više pričati o tome i inače šta se dešava. Evo, rado, znaš, ja se uvijek rado da zovem, samo što nekako u nedostatku slobodnog vremena, pa se ne uspijem nekako... Ali dogovorit ćemo se. Hoćemo. Hvala ti puno. Hvala i tebi.